Udruženje distrofičara Cazin u svom radu svakodnevno bilježi sve bolje rezultate. Aktivnosti rukovodstva isključivo su usmjerene na dobrobit svih osoba sa invaliditetom, a posebno u smislu poboljšanja kvalitete života oboljelih i, što je vrlo važno, na senzibiliziranju šire javnosti o potrebama i problemima oboljelih od neuromuskularnih bolesti. Rezultati bi u narednom periodu trebali biti i bolji, jer kako su nam kazali u ovom udruženju, uz pomoć lokalne uprave uskoro bi trebali dobiti i vlastite prostorije prilagođene njihovim potrebama. Veliki dio aktivnosti udruženja odnosi se također na pisanje projekata te apliciranje na razne javne pozive vezane za osobe sa invaliditetom u svrhu osiguranja sredstava za medicinsku rehabilitaciju i banjsko liječenje svojih članova. Svake godine 25 osoba s invaliditetom pošaljemo na banjsko liječenje izvan Unsko-Sanskog kantona, točnije u rehabilitacioni centar Reumal u Fojnici. Sa lokalnom upravom udruženje ima partnerske odnose, što je istaknuto i na nedavno održanom sastanku u gradskoj upravi. Neupitna je financijska i druga podrška gradske uprave naspram projekta Servis personalne asistencije za osobe sa invaliditetom u Cazinu, te je dogovoreno da će ovaj projekt u budžetu za 2020. godinu imati namjenski kod. Naš projekt nijedan nije prošao da gradska uprava nije dala podršku što financijski, što u drugim resursima. Trenutno udruženje distrofičara registrirano je na 3 adrese, što stvara određene poteškoće u radu. Trenutno nam je dato zeleno svjetlo od gradske uprave da pronađemo prostor koji će gradska uprava isfinansirati i zakupninu i prilagođavanje našim potrebama i sve. Naše je samo da pronađemo prostor. Moramo priznati, nismo ni bili aktivni nešto u traženju prostora. Tek u zadnje vrijeme. Grad Cazin je u oskudici sa prostorima, ali ovo udruženje mora se naći za ovo udruženje mjesta i za razna druga udruženja koja zaslužuju prostor u gradu Cazinu. 15 od ukupno 30 stalnih članova su oboljeli od mišićne distrofije, a ostali članovi su sa drugim oblicima invaliditeta kao što je multipla skleroza, cerebralna paraliza i druga slična oboljenja.